Nakon šokantnog subotnjeg poraza od Rudeša, Damir Petrović morao se suočiti s otkazom. Od jučer više nije trener vinkovačkog nogometnog drugoligaša. Što kaže nakon prospavane noći? Ha, slušajte, morate prihvatiti to. Mada na te zadnje tri utakmice koje smo imali stvarno peh. Bili smo bolja ekipa od sve tri ekipe, ali smo imali peh. A on je platio ceh. Tako to uglavnom biva, uvijek je lakše, tražeći pozitivnu šok terapiju, zamijeniti jednog trenera nego 11 igrača. Postoji doduše i prakse neopozive ostavke, ali unatoč tome što su kola krenula nizbrdo, Petrović nije povukao takav potez. Da to nisam napravio jer sam vjerovao još u ekipu i vjerovao sam da ta ekipa i u daljnjem tijeku natjecanja može osigurati proligaški status i da može vratiti to prvo mjesto. Inače, Petrović bi u slučaju ostavke, recimo i to, ostao bez pripadajuće financijske otpremnine, pa je vjerojatno i to jedan od razloga što se suzdržao takoga čina. Formalno pravno, još uvijek je šef Cibaline struke, ugovor nije raskinut, traži se izlazna strategija, premda momčad još od jučer vježba pod nadzorom Siniše Sesara, dosadašnjeg Petrovićevog pomoćnika. Čekam da me pozovu i da riješimo papirologiju. I da im zaželim puno sreće u daljnjem tijeku, jer u ovih 8 mjeseci mog boravka u Vinkovcima je bilo stvarno za pohvalu. Uglavnom, Petrović je bivši, a tko je budući? Samo nebo zna. Tehnicira se prezimenima Petković, Mršić, Bojko. Mile Petković ipak nije realna opcija, pouzdano znamo da nije zainteresiran. Miroslav Bojko tek krajem prošloga tjedna skinuo je gips s ozlijeđene noge, a Stanko Mršić za sad se nije izjasnio, cijeli dan je bio nedostupan. Možda pak Cibalini operativci opet iznenade nekakvim avangardnim rješenjem, sve će se znati kroz dan ili dva, novog stratega Cibalija će, najavljeno je, dobiti najkasnije do kraja radnog tjedna. Ostavljate li svom nasljedniku spremnu ekipu? Da, da. Ostavljam spremnu ekipu. Doduše i psihološki uzdrmanu i kadrovski itekako oslabljenu. U nedjelju protiv Dugopolja nema petorice kartoniranih, izuzetno važnih igrača. Bartolovića, Mazalovića, Čuljka, Tokića i Zgrablića.